Zahvaljeni su si Marija, dragi gledatelji Laudato televizije. Dobrodošli u posljednju sezonsku emisiju Radost ljubavi u braku. Budući da je naš fra Vatroslav Frkin, koji je svakoga utorka bio ovdje s nama, spriječen bio doći ovoga utorka, pozvali smo jednoga gosta domaćina koji će nam danas lijepo zaokružiti ove iskustvene dijelove koje je pater Vatroslav jako lijepo izlagao, a to je danas don Damir Stojić, koji će govoriti više o teologiji tijela i u praksi i naravno u nauku. Hvala vam što ste s nama. Bogu hvala i pozdravljam patera fra Vatroslava, čovjeka koji ja jako poštujem. I on vas poštuje i često vas je spominjao tijekom ovih emisija kao nekoga ko radi s mladima i zapravo potičući druge svećenike da nam treba više ovakvih iskustava. Bogu hvala. Kako ste vi odlučili se evo baviti ovime što se bavite? Teologija tijela nije jednostavna, izazovna je. Iskreno, mislim da ništa nije slučajno. Naime, ja sam 2000. godine bio u Rimu na pripreme za doživotne zavjete. Mjesec dana u tišini, u šutnji, kao neke duhovne vježbe. I onda smo dobili jedno popodne slobodno. Pa sam se spustio dolje do Vatikana. I ona je jedna ulica ona koja vodi baš do trga Svetog Petra, Via Conciliazione. I s desne strane, kad ideš prema Bazilici, ima jedna knjižara San Pauline. Pa sam rekao, ajde, tu sam u Vatikanu, pa moram kupiti neku knjigu. Mislim, nije fora doći u Rim i ne kupiti knjigu ili nešto. Pa sam ušao tamo i gore na katu su imali engleski dio, kako ja sam iz Kanade. I vidim ja, kao, korice su iskočile. Ono, vidio sam korice, smeđe korice, piše Theology of the Body, teologija tijela. Pjorko, šta je ovo? Ja sam tad bio ono već absolvent skoro. I čuo sam za pastoralnu teologiju, za ovu teologiju, za ekumensku teologiju, ali teologiju tijela nikad. Ja kontam šta je ovo neka protestantska knjiga ovdje neko završila u katoličku knjižaru. Izvadim ja, autor Ivan Pavao II, ajme meni. I rekao, šta je to teologija tijela? Kao da te riječi ne idu zajedno, tijelo i teologija. I počeo sam čitati, bio sam tamo u šutnji, pa sam progutao tu knjigu. I tada je to mene promijenilo. Ja sam rekao, ajme meni, kako ja za ovo ne znam. I prvi moj komentar, kako ja za ovo nisam čuo na teologiji, na studiju, ovo je papa. Ovo je... E, onda sam ja krenuo, i tad sam promijenio temu diplomske radnje. Tad sam ja počeo to proučavati, bio sam kao neki samouk. Pa sam trebao ići na postdiplomski studij, moji poglavari me šalju, pa umjesto da idem na psihologiju, što sam ja tražio, ja sam tražio teologiju tijela i evo me danas, evo, nakon 19 godina. Potpuno ste angažirani u tome. Jesam. Osim što ste evo salezijanac, imate puno dužnosti i u redu. Vi ste i studentski kapelan grada Zagreba. Znamo da grad Zagreb dosta iscrpi što se tiče ljudstva, jeli? I dosta toga traži. Treba tu stalno se napajati nekako na novim izvorima i stalno tražiti. Je, ovako, ja radim kao studentski kapelan 12 godina. Ja sam kapelan za studentske domove, to znači Sava, Cvjetno, Šare, ima oko 7.500 studenta. Organiziram različite stvari i tad sam ja sam njih iskoristio kao moj kunić, pa sam prvi ciklus imao davne 2008. Kad sam prvi put imao ciklus teologije tijela i to je bila eksplozija. Nakon toga sam u mojih 12 godina četiri puta imao taj ciklus u 12 godina i uvijek je to bio jedan magnet za mlade i idem po cijeloj Hrvatskoj kad me zovu i šire. Evo, dobio sam pozivi u Nizozemskoj, u Švedskoj. I govorim o toj temi i primijetio sam da privlači mlade. Mladi to vole zato što je istina. I istina je zarazna. Tako da to je jedan rudnik bogatstva što ćemo još tek otkriti što je nam Ivan Pavao II ostavio u baštini. Kažu da je kad je pisao tu knjigu Ivan Pavao II, da su mu rekli da papa baš ne izdaje knjige, nije to baš svakidašnja stvar. Aha, je. I onda da je on se snašao i mudro zapravo počeo po 10 minuta kroz 5 godina na općim audijencijama. Pa tako je. Dakle, Ivan Pavao II je papa koji je učinio mnoge stvari prvi puta. I za ono vrijeme to je bilo revolucionarno. Evo, baš to. On je bio kao kardinal, završio tu knjigu i trebao izdati. I onda Ivan Pavao I je umro. Pa su morali ponovno se vratiti u Rim, a on taman treba izdati tu knjigu njegovu. A naslov knjige je Božanska ljudska ljubav u planu božanske ljubavi, tako nešto. I taman je jedan, dva primjerka ponio sa sobom da može dati nekim kardinalima čisto za vrijeme zasjedanje malo da prolistaju i bum, on izabran za papu. Ja mislim da to nije slučajno.
i htio je izdati svoju knjigu, pa su njegovi savjetnici rekli papa ne izdaje knjige, to nije stvar koju papa čini. I on je ni tad poslušao, nažalost. Jer je bilo bolje da je izdao knjigu, nego je iskoristio svoje audijencije srijedom, što je bilo dosta nezgodno. Mislim, ako ga slušaš svaku srijedu 10 minuta, teško je pratiti. I ljudi nisu mogli skušati šta on priča. Tek nakon što je nakon 5 godina izrekao svoj 129 kateheza, ljudi su shvatili ovaj papa nešto govori. Pa taj cijeli korpus, skup kateheza se zove Teologija tijela. I velim, to je vrlo težak tekst. On je, inače, Ivan Pavel II. Je moralni filozof i nije lako prodrt taj tekst. Ali kad dođeš do one srži, to je stvarno nešto fenomenalno. A ja sam si uzeo nekako zvanje unutar zvanje da ja to širim među mladima. Da pojednostavim. I stvarno mi je lijepo to raditi. Mnogi naši gledatelji kroz ovih 15 emisija koliko smo imali ove godine baš su imali taj problem sa prihvaćanjem ova dva pojma da koje zapravo im ne idu zajedno, teologija i tijelo. Mm-hmm. Znači, mnogi su imali taj problem da su možda tijelo shvaćali ili kao nešto što nije božansko, što ne sudjeluje uopće u otkupljenju, što ne pripada, što nas navodi na grijeh. A s druge strane, tu je riječ teologija koja zapravo aludira na nešto božansko. I nešto više. Kako, je li tijelo takvo? Ili... Pa ja sam isto mislio, i to je stara hereza, maniheizam, odnosno dualizam, gdje ono, duša je dobra, tijelo je zlo. Jel? I istina je, ne možeš griješiti bez tijela. Ako ću ukrast, koristim ruku, ako ću lagat, koristim jezik, čak moj misao, neke moždane procese. Dakle, ne možeš griješiti bez tijela. To je istina. Pa čovjek može lako ući u tu herezu krivovjere i misliti, aha, moje tijelo je krivo. Pa i mi svećenici u ispovjedonici to čujemo. Ljudi ispovjedaju grijeh u trećem licu kao psovka izletla. Kao, nisam ja kriv. Jezik mi je kriv. Znaš. Je ili dogodila se krađa, dogodila se prevara. Kao, nisam ja kriv, nego dogodilo se. To je krivo. Međutim, u srce Svetog pisma stoji ono i riječ je tijelom postala. I teologija je ušla u tijelu kad je Krist, kad je druga božanska osoba postao čovjekom. Dakle, teologija ravno ulazi u tijelo, doslovce. Tako da, citirao bi katekizam katoličke crkve, joj ne znam sad na pamet citat, ali piše tijelo je stožer spasenja. Drugim riječima, mnogi ljudi misle da se možemo spasiti unatoč tijelu. A naša crkva govori, koja je uvijek čuvarica istine, da ne može spasiti bez tijela. Bez tijela ne može spasiti na kraj krajeva. I u našoj sakramentologiji očito je da Boga možemo opipati, možemo okusiti. Dakle, sva osjetila su pokrenuta u katoličkoj liturgiji. I miris, i vid, i sluh, i dodir, i okus. Drugim riječima, Bog je uzeo tijelo i mi možemo Boga doživjeti kroz tijelo i preko tijela. I zato je tijelo nešto sveto. Jer ga je Bog uzeo na kraju krajeva. I ne samo uzeo, nego je ga odnio u nebo. I ne samo to, nego jedna od nas, stvorenje, Gospa, je već uživa ono što ćemo mi uživati u njezino tijelo. Ona je uzeta dušom i tijelom u nebeskoj slavi. Tako da, to je stvarno lijepa, radosna vijest koju naša crkva uči 2000 godine. I vjerujte mi, naše društvo još se nije oslobodilo ti stari hereza. Imaju druge nazive danas, ali to je stara hereza dualizma, odnosno maniheizam. Što biste vi izdvojili kao glavne točke teologije tijela? Koje su glavne poruke koje izlaze iz teologije? Glavna poruka, ja bih rekao, engleski se kaže thesis statement, teza, je zapravo da Boga možemo otkriti u i preko tijela, a posebno kad muško i žensko dođu zajedno u tom bračnom zagrljaju, da je to jedna manifestacija božanske ljubavi. Mm-hmm. Da se Boga doživljava kroz i preko tijela. I da Boga možemo otkriti kroz i preko tijela. Ne potpuno. Bog se objavljuje preko ono što je vidljivo. Evo ga, to ukratko. U jednoj rečenici, kad bi 129 kateheza nekako sročio u jednu rečenicu. Ima jedna rečenica iz jedne kateheze koji smatraju da je najvažnija, a to tvrdi Christopher West, možda najbolji poznavitelj, moj prijatelj iz toga, znam ga, Amerikanac,
koji je najbolji poznavatelj teologa tijela za moj pojem u svijetu, Amerikanac, on kaže da glavna teza teologije tijela je, evo, nažalost, ne znam koja kateheza na pamet, ali ide nešto ovako, da Bog želi da čovjek sudjeluje u vječnoj istini koja je sakrivena od početka, ali ta istina je da je Bog communio personarum, razmjena osoba, i da čovjek je pozvan sudjelovati u toj razmjeni božanskih osoba, presveto trojstvo. Evo ga. Mm-hmm. To je nekako srce svega. Da ja sam pozvan sudjelovati u božanskom životu. A to je zajedništvo presveto trojstvo. Izvrsno. Ovdje, a konačno u nebo. To je još tema jedna koju ćemo se dotaći, nadam se, u emisiji. Imamo prvi poziv danas. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je, slušamo vas. Josip, pri telefonu, ovako imamo jedno pitanje vezano za Don Damira. Radi se o ovoj Billingsovoj metodi. Pa interesira me pouzdanost te metode. Obzirom da smo supruga i ja imali dvije trudnoće, odnosno supruga, u neplodnim danima. Jer čujem djecu otraga tamo, to je odlična stvar. Da, to su ti. Čujem te blagoslov. Ti dvoje. Surprise, da. I sad me interesira, htjeli bi živjeti i živimo u bračnom čistoću, ali jednostavno teško je planirati djecu kad nam se desi ovako u tim neplodnim danima ta neplanirana trudnoća. Kako doći do toga da li se nešto poremetilo kod supruge u tim procesima, ili i da li postoji uopće medicinsko objašnjenje za to kako da... Ok, hvala. Hvala vam Josipe. Na pitanju, Josipe. Josip, hvala, je tako? Evo. Je, Josip. Ne znam jel se žena zove Marija, nema pojma. Još nismo saznali. Dobro, to ne znamo, ok. Hvala vam na pozivu, Josipe. Hvala lijepa, ovako. Doviđenja. Ok, ja osobno sad ne bi ušao u tu tekstu zato što je ne poznam. Dakle, ja bi uputio dotičnog gospodina i njegovu ženu do u Centar za prirodno planiranje ili moja velika prijateljica Kristina Pavlović, Marija Čurlin. To su žene s kim ja surađujem. Evo, prije mjesec dana sam imao seminar na Jerunu, zove se Žena zna, 4 tjedna smo imali Billingsovu metodu. Dakle, ja ne mogu ući u tehniku jer ja je ne poznajem. Točno tu tehniku medicinski i postotak i tako, to jest zaista ne znam. Međutim, ja bih išao malo dublje, a to jest mislim da je tu važno znati u otvorenost prema životu, i mislim da svaki par to zna, kao što ovaj čovjek tvori, da Bog je tvorac života. I Bog je tvorac života koji je utkao to pravilo cikluse u ženino tijelo. Žena nije uvijek plodna, muškarac je, žena nije. I svaki od nas, bračni par, je pozvan živjeti po toj prirodi. I negdje duboko znat, ta otvorenost znači da Bog je konačni tvorac života. I ima suprotni slučaj gdje neko hoće dijete i ne može. Ne može. Ovaj čovjek ima drugi problem. Mislim, problem. Nisu negdje uvijek spremni, a plodnost i ciklusi su malo drugačiji, ne mogu ih kontrolirati. To samo ukazuje na to tajstvo, da stvarno mi nismo gospodari konačni. Mi nismo oni koji imaju. I stvarno negdje u srce to čovjek mora shvatiti. I zato nekad u slučaju ovog čovjeka treba uzeti u obzir i abstinenciju. Jel? Ali ja bih njega pozvao, evo Josipe, sigurno slušate još uvijek, ja bih vas pozvao na proročki pristup, a to jest do kraja živje tu istinu, a bit prorok znači trpjet nekad i nosit križ. Ja se ne bojim spominjati križ. Moram ga spominjati. Ne mogu ga ne spominjati. Ne znam zašto su ciklusi takvi. Možda će znanost tako ići naprijed ili možda da žena ide jedan na jedan kod jedan od ovih podučitovedljica. Da malo bolje to se, te nijanse, ovo ono. Ali u konačnici, ja mislim da ovaj čovjek shvaća da je Bog gospodar. Tako. I stvarno tu treba biti ono, budi volja tvoja. Ili nekad će se dogoditi, gospodine, evo sad stvarno ne možemo. A onda, ali ne želim kršiti tvoj zakon i prirodu i ženino tijelo i pravilo. Pa mi ćemo sad abstinirati. I to je proročki. I to je čin ljubavi. I to je nekako vođenje ljubav u širem smislu riječi. Evo sad ćemo se suzdržati od tog čina i izražavati ljubav na drugi način. Razgovarati, provesti vrijeme zajedno.
I teško je to, ali Bože, tvoj zakon dolazi prvo. Evo. Sad ste spomenuli taj zakon, a upravo uz teologiju tijela nekako vidim da se vrti dosta zakona i što se tiče predbračne čistoće, a i zakoni u braku, evo, od preljuba do načina na koji se odnosimo prema supružniku. Mm-hmm. Zašto ti zakoni? Zašto nam Bog daje te zakone? I je li to zato što možda naše srce još nije prepoznalo da je taj zakon ljubav? Zakon je važan, mislim, ono ako... Evo, sad sam se vozio ovdje, pa kažem vozača Uber, aj malo brže, pa crveno, pa žuto, pa stop, pa bilo bi kaos. Dragi Bog nam daje zakone da mi možemo uredno živjeti zato što postoji zlo i dobro. I mora biti zakon. Mislim, ako krenemo od civilnog svijeta, mora biti zakon. A ja doživljavam te zakone kao da dobri otac govori, dijete moje, ja znam šta je dobro za tebe. Ovo nemoj činit. Ovo čini. I mislim da mi katolici kršćani ne smijemo doživljavati Božje zakone kao teret, nego kao put slobode. Ja sam čak imao jedan ciklus zapovjedima do slobode. Ja sjećam kad sam ja učio hrvatski jezik, kad sam došao iz Kanade, Bož sačuvaj. Mislim, ono, ja sam htio ukinit dva padeža. Ono. Znači, ne možeš. Ne trebaju. E, toliko pravila hrvatskog jezika. Ja sjećam, bila jedna stara žena, profesor hrvatskog jezika koja je sa mnom sjedila i učila me, rekao, daj, nemojte me više, dosta mi je. Međutim, ja tad nisam bio slobodan u izražaju. Ja sam doživljavao pravila hrvatske gramatike kao teret. Međutim, sada ja više ne moram blokić nosati okolo i pisati riječi. Ja sam usvojio te zakone u srcu. Tek sad sam slobodan da mogu slobodno pričati hrvatski izražaju. A zašto sam slobodan? Zato što sam naučio pravila. E, volim koristiti primjer bejsbol, američki sport. Ima toliko pravila u bejsbolu. I tipičan Hrvat kad sjedne, kad imam goste u Torontu pa vodim na bejsbol utakmicu, nakon 10 minuta ajmo doma. A utakmica traje 3,5 sata. I svima je dosadno. Zašto? Ima toliko pravila. Ali čari u bejsbol je kad naučiš pravila, tek onda vam postane zanimljivo. I zbog pravila je bejsbol zanimljiv. Kad naučiš sve... nijanse i strategije i pravila bejsbola, tek onda taj sport postane prezanimljiv zbog pravila. Mm-hmm. I tako vrijedi u moralnom životu. Ja sam uvjeren. Kad to ima, istina, crkva ima toliko pravila, zakona, ovo, ono, ali tek kad čovjek to usvoji u srcu, mi možemo biti slobodan od zakona, ne da ga kršimo, nego da ga potpuno izvršimo. Mm-hmm. Jedna od stvari koja je zapravo među mladima unijela najviše osvježenja u posljednjih evo, 10 godina zacijelo je pitanje predbračne čistoće. Aha, jer su saznali da to nije samo nešto što je zakon i zapovjed ili neka zabrana, nego da se u tome nalazi i ljepota življenja, odnosno zajedničkog upoznavanja, koje će dobro doći kao osnovni temelj u braku. Kako je vaše iskustvo sa mladima? Jesu li oni to prihvatili? Ja sam doživio tu jednu veliku evoluciju. Kad sam postao mladi svećenik, ja sam by default dobar katolik. To znači, ja ne bi nikad prekršio, ali ja to nisam imao hrabrost to govoriti mladima, ono potpuno čistoću, pa sam šutio o tome. Dok mladi parovi su mene evangelizirali zapravo, koji su to živjeli, ja sam se njima divio. Dakle, mnogi ljudi misle da ja to uzimam kao zakon i namećam ljude. Ne, ne. Ja sam to naučio od mladih koji su to živjeli. I koji su meni govorili, don Damire, ovo je prava stvar, zašto ne govorite ovo? Ja nisam nikad govorio protiv toga, ali sam bio tako nekako se bojao to govoriti mladima, jer sam mislio da to ne može niko živjeti. Pa sam rekao, ok, to crkva uči, ali ja neću o tome pričati, jer to je nemoguće, to je anđeoski nešto. Kad sam ja vidio da mladi to žive, oni to žele, doduše, ovo je prija 15 godina, kad sam tek postao svećenik, onda sam vidio čovječ, ovo je istina. Jel? I onda sam ja počeo to navještati. I imam toliko iskustava, mladi, svjedočanstava, koji to stvarno donosi veliku slobodu i raste ljubav. I zato ja se više ne bojim to govoriti. Tako da je to postalo cool među mladima. Jel? I teško je to, ali iz mog iskustva ono što je teško ne mora biti loše, da pače ono što je teško je dobro, najčešće. Često puta bude tako. Najčešće bude tako. Ja sam naučio pravilo, kad sam bio jedan duhovnik, kad sam bio srednjoškolac. Ako biraš između dva dobra, i ne znaš šta će izabre ono što je teže. Teže. I to je to. Nosi blagoslov. Imamo još jedan poziv. Hvaljen Isus i Marija. Dobar dan. Dobar dan, izvolite.
Samo smanjite svoj TV prijemnik i slušajte nas preko slušalice. Jesmo, smanjili smo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Evo, ako hvala, Isus i Marija, pozdrav vama i don Damiru. Evo, postavila bi jedno pitanje za njega, ako može. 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 Evo ovako, da li je od Boga da se žena srediva i šminka? Da li to, znači, može muškome smetati, na primjer, da se nasminka, sredi, baci parfem i ono, da izgleda lijepo i zgodno. Da li je to od Boga? Pa, ja... Zovete iz Dubrovnika, jel da? Iz Splita. Aha, okej, okay, tu negdje. Sretan vam blagdan, danas je Sveti Duje. Hvala, hvala, hvala. Okay, evo ga. Neka Sveti Duje zaštiti, hvala. Evo, hvala i vam. Hvala vam na pozivu. Bog, bog. Okej, okay, bog. Ja možda vi možete to komentirati. ja ne vidim tu problem, da pače. Ne vidim uopće u tome problem. Sve postaje problem. Dakle, sad onaj pitla za šminkanje. Apsolutno sve postane problem kad nešto postane svrha u sebi. Tako je. Sad, to može biti studij, to može biti karijera, to može biti bildanje, to može biti prehrana. I tu bi uključio i šminkanje kao jedna od ljudskih djelatnosti koja postane svrha u sebi i kao neki idol. Dakle, ja bih to stavio u tom, ali u sebi i po sebi nema ništa loše u tome. To je, evo. Baš smo imali zadnji put jedan mail i rekao je gospodin jedan, pa iz muške perspektive me se jako dojmilo. Kaže, dok smo hodali, žena se puno sređivala. Onda kad sam je oženio, prestala se sređivati kod kuće, ali kad smo izlazili van, uvijek bi se sredila. I onda se postavlja pitanje za koga se sređujemo, onda za koga se šminkamo. Možda kod toga još nekako pripaziti. I naravno, evo, i šminka može biti tu da istakne neke lijepe. Također bi dodao, mislim da djevojke, ja bih volio da djevojke isto shvate, mislim, da su i lijepe bez toga. Ja bih volio da svaka djevojka negdje duboko zna da je ona lijepa i bez toga. Moj otac me naučio kad sam bio u srednjoj školi, sine, svaka djevojka je lipa i lipša. To je, razumijete? Osnova. Je. Tako da, da ne robuje tome. To je najvažnije, biti slobodan. Ali šminka i parfem, Bogu hvala, to je dobro. Tako je, sve umjerenosti. Mm-hmm. Još jedno pitanje koje se veže možda u šminku, a to je čednost, i to je postala tema koja se danas rado otvara, a nekad je bila, možemo to tako reći, isto tabu koja je stala po strani. Znalo se kako se oblačimo za nedjeljnu svetu misu. Mm-hmm. Međutim, čim bismo izašli iz crkve, nekako bi se prilagodili društvu. Mm-hmm. Je li pitanje čednosti povezano sa teologijom tijela? Pa je, kako ne. Odjeća je jako važna. Ovo je tabu tema, pogotovo kad svećenik o tome priča, djevojka, ona se naježe, kada mi nemamo pravo, pravo o tome. Ja mislim da imam pravo govoriti o bilo čemu, pa i tu temu. Mislim da odjeća je važna i šalje poruku. Vidi se da je važna jer toliko trošimo na to i toliko pridajemo važnost tome. Jel? Dovoljno je zaviriti nekome možda u garderobi, vidjeti koliko toga ima. Mislim, što se tiče odjeće, mislim da odjeća mora otkrivati, slat poruku o tajstvenost. Ja mislim da nije dobro kad djevojka sve otkriva, svoje tijelo, to nečedno odjevanje. Ja bih volio isto da svaka djevojka shvati da nije dobro sve otkrivati, da pače, kad Sveti Pavao govori u Svetom pismu pokrivanje glave, on to govori u nekoj kulturološkoj kontekst koji danas ne vrijedi na zapadu, ali u onom kontekstu u Bibliji što je se pokrivalo? Najveća svetinja, svetinja nad svetinjima se pokrivali. Kad Pavao govori ženama da pokrije glavu, on to govori ne zato što su žene lože, nego zato što su žene svete. A u židovskoj nekoj kulturi ono vremena svetinje su se pokrivali. Kao svetinja nad svetinjama iza treće zavjese u hramu. Jel? To je bilo znak svetosti kod židova. Ja uvijek se pitam, tko više poštuje žene? Danas ova pornografska kultura ili Sveti Pavao, koji je zapravo govorio ženama da se pokriju ne zato što su loše, ne zato što su ružne, nego zato što su tako svete. A pokrivanje je bilo znak svetosti u ono vrijeme. Jer čuvaš to. U mojoj kući, ja sjećam, mi smo imali kristal, ono najskupocjenije. To je se vadilo samo kad dođu posebni gosti. Nećeš Coca-Cola piti iz toga. Da. Isto tako... Da, to otkriva zapravo i dostojanstvo onoga što je ispod. Nekad ono što je jako sveto i dobro i lijepo, nije za svačije oči. I to pokrivaš. Ponavljam, ne zato što je loše, nego zato što je tako dobro. Mi imamo danas drugi problem.
zapad, gdje se sve otkriva. Znaš, nema više svetinje. Ja? Tako da, ja uvijek govorim djevojkama, pokušajte privući nekoga svojim karakterom. Karakter. Jer ja doživljavam kod djevojaka jednu kontradikciju. S jedne strane, ti dečki uvijek samo gledaju moje tijelo. Rekao, dobro, onda da, privući ga svojim karakterom. Mm. Ok, mislim, razumijem. Ja uvijek kažem dečkima i momcima s druge strane, ako naše sestre u Kristu imaju problem s time i što otkrivaju, ok, ti je zaštiti, nemoj je tako gledati sa požudom. Poštuj tu djevojku. Makar ona pokazivala, ne znam što već. Ali svak treba uzeti svoju odgovornost. I žene, i djevojke, i momci. Tako je. Što se tiče ove teme, nekako ne bih je do kraja zatvorila, ali bi je nadovezala na sljedeću, a to je da teologija tijela još nam daje jednu smjernicu koja je možda za današnji svijet radikalna, to je biti dar drugima. Nekako danas imamo osjećaj da se živi za sebe, samo sebi ugodi, neka drugi prihvate što ti misliš, kako se osjećaš, neka se oni tebi prilagode, dok nekako u teologiji tijela pronalazimo tu smjernicu da smo stvoreni za druge, darovani drugima. Mm-hmm. I to je ta neka radikalna poruka ljubavi koja zapravo donosi, koja je plodonosna, koja donosi veliki blagoslov. Ja, apsolutno. Prihvaćaju li to mladi? Pa, to je cijela tema. Prihvaćaju. Osobno. Ali svakako da smo zahvaćeni u jednoj kulturi individualizma i instant gratification, ne znam kako se to kaže na hrvatskom, trenutačni užitak. Grabi, uzmi. I na kraj krajeva, početak onog grijeha je kad je Eva grabila, otimala. Ona plod. U postanak 2.25 Adam kaže bijahu goli, nisu se stidjeli. Adam vidi Evu, Eva gleda Adama i bijahu goli, nisu se stidjeli, a ta izvorna čistoća gdje Adam nju vidi bez požude i tek Adam tada shvaća, ovo je jedna od postavke kateheze Ivana Pavla II, gdje on dubinski tumači taj pogled Adamov, gdje on Evu vidi kao subjekt primanja i osoba kome se on dariva. Jer do tada Adam je imao sve za uzimanje. Dragi Bog mu govori, evo, sve je za tebe da uzimaš. A Adamu je nešto nedostajalo. A to je, nije imao kome se darivati. I tek kad je, i zato nije dobro da čovjek bude sam. Zašto? Jer nema koga ljubiti, nema kome se darivati. I kad je on ju vidio, ja ću to malo parazirati, konačno mogu nekoga ljubiti. Konačno mogu se nekome darivati. I naravno, nekoliko redaka kasnije, kad je požuda ušla u srcu, šta je požuda, ono, Tomo Akvinski kaže, požuda jest kad pretvaram drugu osobu u objekt. Eva se skriva zato što na jedan puta isti Adam mene gleda drugim očima, on želi samo mene konzumirati. On želi mene iskoristiti. E, nećeš. A u 2.25 Adam nju gleda, Eva gleda njega i Adam nju vidi kao subjekt i osobu koju on voli i želi se darivati. To je velika razlika. Da. To je ključ ljubavi, darivanje. Da, to je čistoća prava. Imamo još jedan poziv. Hvaljen Isus i Marija, slušamo vas. Hvaljen Isus, pozdrav vama i profesoru Damiru. Jedno pitanje, evo upravo sam slušao ovaj govor o svetom Pavlu koji govori kako su se žene trebale pokrivati budući se pokrivaju svetinje nad svetinjama. Zanima me, je li ono što je danas u islamu popularno i što sve više i više dolazi k nama na zapad, zapravo ispravan put kojim bi mi kršćani trebali težiti, a to je da pokrivamo naše djevojke, žene? I je li, evo, Don Damir smatra da je to neki put ispravan? Moje mišljenje osobno je, budući da je tijelo hram Duha Svetoga i predivno, da mi puno više trebamo raditi na čistoći muškog srca koje može izazvati požuda kad vidi nešto što je lijepo, a mislimo da je najdivnije što je Bog doista stvorio na ovom svijetu, meni kao muškarcu jedna žena. I mislim da ono što je Bog stvorio ne trebamo skrivati, nego da trebamo mi izgrađivati sebe i raditi na sebi kako bi naše srce bilo čisto i kako bi vidjelo nešto više od tog objekta. Evo, hvala i sve vas pozdravljam. Hvala vam puno na pozivu. Malo kratak komentar. Ne mogu komentirati islam i hijab.
i motivacija u islamu. Vjerujem da je nešto slično kod nas. Bio sam na jednoj tribini sa imamom i nešto je on slično govorio i sigurno to treba poštovati. Tamo negdje gdje bi ja nekako povukao crtu jest pitanje prisile. Ja ne bi nikad pod prisilom, mislim, daleko od toga, to ne. Ali mislim da je puno sretnije rješenje, kao ovaj gospodin što je malo prije govorio, ona čistoća srca. Da ja mogu gledati jednu ženu i vidjeti osobu, a ne objekt i predmet mog užitka. E, to je ključ. Ja bih volio imati takvo srce da čak da sam suočen sa jednim prizorom danas u zapadu imaš ga svugdje. Budemo realni. Ne možemo mi nametati i ne želimo nametati. Ali ideš danas u trgovinu, ideš u grad. Uvijek je prigoda za grijeh. Šta ćemo sad? E, ajmo sad tako imati ispravno srce da ja gledam ispravno. Da čak da sam, kad sam suočen sa nekom situacijom, a bit ću suočen s prigoda za grijeh, da moje srce je tako čisto da ja ispravno gledam i neću dopustiti da to zarazi moje srce. I to je rješenje. Sve drugo je prisila i to nije dobro. Uh-huh. Ovo što smo govorili i o čednosti i o ovome da budemo dar drugima, nekako se otkriva ovo tajstvo Božje ljubavi prema ljudskim bićima. Zašto nam je Bog uopće dao spolnost? U današnjem svijetu često gledamo kako stvari koje nam je Bog dao iskoristiti, a možda ne znamo za što oni služe. Koji je zapravo smisao spolnosti? Jer činjenica da je veliki to Božji dar. Sad učimo kad se koristi, ali zašto? Može biti izvor puno glavobolje ljudima isto. Puno problema isto. Ne, jedan je rekao da ratovi počnu zbog ono, jedan kaže sex makes the world go round. Pokreće svijet. Jel? Ja, mislim, gledaj, dragi Bog je mogao napraviti umnažanje na bilo koji način. Mogao je ga učiniti bolnim. Onda možda polovica nas ne bi tu bili. Da je to bolno nešto uvijek, da je bolno. E, a ne, ali dragi Bog je dopustio i želio da bude užitak. I užitak dolazi od Boga. Jel? Bog želi da mi uživamo. Nije crkva nikad protiv užitka. Ja znam, evo, isčitavajući Ivana Pavla II. Bog je dopustio i njegova je volja, taj bračni, strastveni, nuptualni zagrljaj muško-žensko u konačnici da budemo slični kao on. Razmjena communio personarum, razmjena božanskih osoba, a Bog je ljubav i Bog je život. A kad muž i žena u bračnom daru, šta oni rade? Oni vode ljubav i prenose život. Tako da, ukratko, Bog je to htio da mi budemo slični njemu. Jel? Je li to postalo tabu tema danas? Prokreacija u smislu, pa dobro, evo, neki se ljudi žene zato da ne sagreše prije braka, katolici, okay. pa dođu u brak, uživaju, ali opet zbog nekog vlastitog komfora zaborave na ono obećanje dano na dan vjenčanja, a to je da će od Boga primati je, jer djecu. Brak nije licenca da radi što hoćeš i to bračni parovi moraju znati. Mislim da zingle, motivacije zašto neko ulazi u brak ima ih svakakvi, ali Božji plan jest da baš, to je ikona Presvetog Trojstva. Zato, dragi Bog, se obraća Adem i Evu, plodite se i množite. A zanimljivo, malo prije to u knjigu Postanka kaže ono, taj dijalog, kao da ima oni božanski osoba, načinimo čovjeka na svoj izgled, kao da ih ima više. Jel? Dakle, to je prva, za nas prva objava Presvetog Trojstva. Tako da, bračni parovi bi trebali znati tu ogromnu odgovornost da oni postaju tu ikona Presvetog Trojstva. E. I trebamo svi možda ohrabrenje u tom vidu evo, i od naših svećenika, jer kad ipak netko to kaže sa strane koji je autoritet i evo, u sklopu teologije tijela Ivan Pavao II, sigurna sam da to ohrabrujuće djeluje. Da. Jer zabrane drugačije djeluju na ljude, ali nekako Katolička crkva ima tu snagu da ohrabruje i da pokazuje ljepotu. Ljepotu. Jer, naša crkva, kad neko naiđe, ja sjećam kad sam ja bio srednjoškolac, ja sam nekako doživljavao crkvu uvijek kao ona institucija koja meni nešto zabranjuje.
uvijek je nešto protiv, nemoj, ne smiješ, ili moraš. Ono. Međutim, upravo Karol Vojtiva kao biskup i sudionik i teolog na drugom Vatikanskom saboru, on je bio dio radne grupe Gaudium et Spes, i njegove dvije i pol stranice što je napisao, intervent, je bio vrlo proročki. On je rekao, crkva u suvremenom svijetu mora prenijeti istinu na jedan suvremen način, na jedan privlačan način. I ako crkva stalno govori ne, to nije privlačno. Papa Franjo o tome govori. Crkva mora reći, navještaj mora krenuti sa da, a svaki da pretpostavlja ne. Razumijem. Pa na kraju krajeva Isus Krist tako nastupa. Isus Krist približilo se kraljevstvo nebesko. To je veliki da. A tek kasnije će on reći ovo nije prikladno, neće baš niti ovaj. Ali krenulo je sa približilo se kraljevstvo nebesko. I tako ta teologija tijela ide u tom smjeru. Nigdje tamo se ne spominje zabrane. Nigdje. Da pače, u prvih 75 kateheza on samo iznosi smisao života. Taj veliki da. Tek tamo negdje na kraju, tamo oko 110 kateheza, on nešto spominje onak, ali je to veliki da. I naravno, svaki da pretpostavlja ne. Samo naš problem je možda u mladosti neki svećenici ili časne sestre ili kateheta su krenuli sa zabranama. Zabrane. Da, stara škola. Je. Da. Dobro, imamo još jedan poziv. Hvala Isus i Marija. Hvala Isus i Marija, Klara pri telefonu. Slušamo. Zovem iz Zagreba. Evo, lijep pozdrav do Nadru Stojiću i sve pohvale za emisiju. Hvala. Evo imam pitanje na temu šovinističkih fora u miješanim društvima, čak bračni parovi, kršćanski, praktični kršćani, ali evo, zanima me što je zapravo površina, što je ispod površine i koja je zamka tih takvih šovinističkih fora. Jel mi možete da primjer neki, oprostite? Jo. Konkretno nemam. Samo da može... Da nemam. Općenito. Na račun žena, mm-hmm. na oko je to... nije ništa ni perverzno ni ružno, ali ipak podcjenjivački, omalovažavački, gdje se žena ako nije možda ni spremna prihvatiti sporu na svoj račun, osjeti zapravo poniženo. Iako je to smiješno i nema se razloga niti osjećati loše, ali je to ona kad malo stane sama sa sobom, pa nije mi ugodno slušati tako. Ja, okay. Ne sluša se pohvala ženinoj vrlini, okay. nego ono, mm-hmm. ispod pojasa, ali na finjaka i svi se smiju, mislim. Yeah. Ja se sama smijem, ali tu mora biti podvala jer to nije kak treba mm-hmm. u svojoj biti osjećam. Hvala. To su te izjave negdje u društvu gdje neko dobaci nešto. Znam šta ona, mm-hmm. nam ona misli. Gledaj, to svakako izvire iz nekog mentaliteta. I to bilo koje. To može biti fora neka šovinistička, odnosno ružna fora. Na temelju rase ili vjere ili ovdje na temelju spola što nije lijepo, nije u redu. Mislim da to treba treba opominati ljude i reći, znaš, ono, malo nemoj mi to, znaš, ono. S druge strane, ne bih volio da pribjegavamo sad u neko skroz ono jezična policija, neka političko korektno. Ja sam alergičan na političku korektnost. Ali stvarno treba reći, ja bi Klari rekao, ono, odriješi to, kad se to dogodi, da vi odriješi to, kažete tom liku, jer ću prije to nisi smiješan. Ono, oprosti. Ili tako nešto. Mm-hmm. Ono. Da reagiram. Je, ono, ali ne pridat puno važnost tome, ali odriješi to reći. Prije to, znaš šta, nije vam to trebalo, ono, i tako. Evo. Ali ne znam šta leži, ali ja mislim da to ima svugdje na sva područja. Je. Nacije, rasa, vjere i tako dalje. To je ružno svima, pogotovo kad si ti žrtva u tome, ali nećemo svakoga mijenjati i opet i tu mislim da trebamo biti iznad toga i ne dopustiti da to tebe dotiče. Podsjetilo me ovo na još jedno važno pitanje, a to je pitanje žene u crkvi, odnosno njenog dostojanstva, mm-hmm. jer mnogi misle da je zapravo žena u crkvi
nešto što je degradirano, da su muškarci ti koji imaju prednost. Je li to tako i gdje je važnost i dostojanstvo žene u katoličkoj crkvi? Ja, kod nas u crkvi ima više žena. problem je u tome što kad god neko to prigovara, ja bih stvarno volio sjesti i pitati te ljude, dobro, koji je kriterij dostojanstva? Sada, ja otvoreno mislim da je najveće dostojanstvo rod dijete. Te ćeš više od toga. E, sada, ako netko misli da je plodnost bolest danas, a ima neke feministke koje to misle, da je to bolest, što treba riješiti i dati tabletu za to, e onda imamo problem u diskursu. Jer njihov kriterij dostojanstva i moj ili naš kriterij dostojanstva je drugačiji. E, za mene vrhunsko dostojanstvo je roditi dijete. Ti ćeš bolje i jače i Bože dragi nego rađat i prenosit novi život. Bože dragi, pa ti... a s kim ja to pričam onda kad neko gleda na to da je dostojanstvo u nekim drugim stvarima, vanjskim stvarima. Evo. Da, tako da uđeš u bilo koju katoličku crkvu i neko će odmah primijetiti, uvijek će biti lik Blažene Djevice Marije koji nama temelj, ono, ne, Bog dragi, Bog je tu, Gospa je tu. Jel? Tako da, ja iskreno mislim da katolička crkva je ona koja štiti žensko dostojanstvo, institucija koja najviše štiti dostojanstvo. Ima toliko dvoličnost u tim takozvanim sekularnim, NGO-ovskim, feminističkim krugovima da je to nevjerojatno. E, tako da, ajmo mi pričati gdje su žene najviše ugrožene, a to je u pobačaju. Jel? Koliko djevojaka je pobačeno? Kad ste čuli da su feministke se dizale na noge, onaj sex selective abortion u Kini gdje su ubijali masakar djevojaka. Nemaju sad djevojaka tamo, imaju problem što muškaraca ima, inflacija muškaraca. Mislim, i gdje su feministkinje tu? E, šute. Da. Razumijete? Tako da, ono, dosta mi je njihova dvoličnost u tome. Da. Iskreno, katolička crkva je institucija par excellence koja štiti dostojanstvo žene od početka povijesti do danas. To apsolutno mogu argumentirati povijesno i sve. Dakle, to su sve bajke, ovo što pričaju, ovo drugo. Razumijem. E. Još ćemo jedan poziv primiti. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija, ovdje Ana pri telefonu. Bog, Ana. Da, ja sam ovako htjela samo jedno svjedočanstvo da vam dam svoje. Znači, sa 17 godina sam bila operirana sa jednom teškom endometriozom i ostala na jednom četvrtu jadnika, gdje su moji doktori svi ustanovili da ja nikad neću, znači, moći u životu imati ni jedno dijete. Moj muž je išao na seminar i na seminaru, znači, osjetio je dolazak jednog križa dragoga Isusa gdje mu je došao i rekao: ne brini. I ja sam se taj mjesec molila prije 12 godina, sam, znači, zavjetovala se Svetoj Jani, deveticu postila, veliku post. I poslije devetice Svetoj Jane ja sam, znači, začela jednog dečka koji se zove danas Antonio po zavjetu Svetog Ante Padovanskog u Padovi. Znači, moj Antonio je bio došao, znači, na svijet živo zdravo dijete uz jednu trudnoću koja je bila Down sindrom, imaće velike oči, veliki nos, problema sa nosom. Ali ja sam uz tu svoju cijelu trudnoću, znači, samo molila Gospinu krunicu. Moje dijete je došlo, znači, na svijet živo zdravo, normalno. Danas ima 12 godina, dobar učenik i super. Nakon godinu dana opet sam zanijela moga Leopolda. Trudnoća prošla super, dijete došlo na svijet, sve odlično. I onda se desilo nakon 10 mjeseci treća trudnoća gdje je došao moj David. A onda sam se upitala: a Bože, pa zašto treće dijete, pa zašto, meni će to biti teško, ja sam sama, muž je na terenu, kako ću ja to, ja bih htjela da to ode, ja bih htjela ovako, ja bih htjela onako. Moj se David rodio sa teškim dermatitisem, puno bolnica, puno svega, upale pluća, svašta. I onda sam rekla: pa Bože, pa vidiš, ja sam isto tu pogriješila. Zašto sam ja to tebi rekla? Ja sam te jednom molila da mi daš život. A treći puta, znači, kad si mi ga dao, ja sam se naljutila. Ali ja te molim, oprosti mi. Oprosti mi, ako ti možeš izliječiti te rane.
ti dotakni, izliječi, jer su one duboke, pune krvi. Moj David danas nema ni jednu ranu na sebi, ni jedan atopijski dermatitis, jedno dijete zdravo i sretno. Aj, Bogu hvala. Ja, znači, sada moje pitanje, znači, živim u Njemačkoj, to je malo veliki liberalizam. A vi ste u Njemačkoj? Da. Pozdrav svim Njemcima tamo. Hvala vam. I tu djeca žive malo liberalno, opušteno, sve mlad djeca, mada idu svaku nedjelju stvarno na svetu misu. Na katoličkoj, znači na našem hrvatskom jeziku su djeca... A gdje ste vi, gospodin? U kojem mjestu u Njemačkoj? U Leipzigu smo mi. Leipzigu. A vratite se ovamo. A velečasni, srce je puno tuge vamo, nije ono tako sretno. E. Ono ne može biti sretno u tuđem svijetu. A pa ja se vratio iz Kanade, pa i vi se vratite. Don Damir je Ja bi rado došla i ja sam, Antonio je moj rođen inače u Veneciji, mi smo živjeli prije u Veneciji, on je rođen u Veneciji, sve onda smo se mi vratili u Hrvatsku. Ali, nažalost, nije bilo posla. Bili su jako teški uvjeti za život. Troje dječice. Mislim, teško je kad ne možeš djececu staviti kruh na stol, a muž ti ne dobije 3 mjeseca plaću. To je malo jako teško. E, ja hvala, hvala vam na ovom svjedočanstvu. Hvala na svjedočanstvu. Evo ga, gospođo. Hvala vam, gospođo Ana. Kazat ću vas u molitvi. Svako dobro. Lijepa su ova svjedočanstva, nekad se evo, gledatelji jave. Kako je ta u biti pitanje otvorenosti života opet pretpostavlja i nekako našu otvorenost srca? Jer ako zapravo idemo iz nekog svog komfora, broja nekog kojeg imamo zacrtano, naše neke okolnosti koje mislimo da su ovakve ili onakve, jer budimo realni, socioekonomske okolnosti su nekako isto skliska stvar. Danas i sutra se stvari mogu promijeniti. Je. Ja sam baš imao zaročnički tečaj, sinoć, ja uvijek njima govorim, molite se da pitate koliko djece Bog želi vama dati. Ja, i to je. Što se tiče socioekonomskih uvjeta, ja primjećujem da što je neko bogatiji, manje ima djece. To, mislim, ne uvijek, ali... I to je zanimljivo. Dakle, s jedne strane kukaju, govore u smislu joj, naša socioekonomska situacija, ali ona stvarno kad se priušti, kad ljudi imaju, bogataši ne rađaju. Dakle, to je pitanje srca. To je pitanje srca. Srce i baš ta otvorenost prema životu. A ja sam bio u Africi, tomu djece svugdje, ono, osmijeh i ono, znate, oni... Bijeli zubi. Bio sam u Gani. Ono, to je nevjerojatno. Pa, ono, siroma, ali sretni, radost, Bože dragi, pa to je nevjerojatno. Dakle, dakle, ti prigovori ne drže vodu baš. Ne drže vodu. Znaš, kad bi mi, ali opet bogataši ne rađaju. Da. Ne rađaju. Sad, kako to objasniti? Naravno, stvarno treba biti nekih minimalnih uvjeta nekih, ali ja gledam moja Hercegovina, koja je stvarno, moj tata je bio gladan. E, i ne samo moj tata, nego... Ali se rađalo. I živilo se. I kažu, sretni bili. Obitelj je bila na okupu. Je. Da, sretni su ljudi bili. Dakle, ne drži voda taj argument, jer bogataši ne rađaju. Sirotinja rađa. Još jedna stvar, ne znam spominjali se u teologiji tijela i u kojoj mjeri, ali dosta smo pričali evo ovih 15 emisija o muško-ženskim razlikama i što o tome govori teologija tijela. Znam da postoje i psihološke i fiziološke razlike i tako. Međutim, činjenica je da najveće prepreke u komunikaciji i prije braka i u braku nastaju upravo onda kad onog drugog gledamo vlastitim očima, odnosno očima, recimo žena gleda muškarca, očima svoje komunikacije, muškarac ženu nekako obrnuto. Ima u prvih 23 kateheza o tome gdje Ivan Pavao II. Promišlja o stvaranju muškoj i ženskoj i baš ulazi u neke lijepe detalje, nijanse biblijske koje ukazuju na razliku. Na primjer, ovo je prekrasna stvar, na primjer, jedan mali detalj. Kaže, istina je da mi muškarci, na primjer, tako neka istraživanja, kaže kad malom dečkiću kad se rodi beba, ono kad ima par mjeseci, kad mu pokažeš lutku, ono ništa, a kad mu pokažeš čekić ili tako nešto ili kamion, glavom, oči mu se, ono, znaš.
A djevojka je drugačija, to su simpatične neke forme. Pa ja sam isprobao uživo na moje nečake. Posložio sam igračke. Mali Marin ima godinu dana, godinu i pol. Ja rekao, Marine, i on je uzeo vatrogasno kolo, uzeo je onu igračku za bušenje i uzeo lutku i bacio je. Maknuo iz redoslijeda. Je, bacio je. Dakle, uzeo lutku, jednu bacio je. Ja, Bogu hvala. Mislim, ja, baš mi se srce radovalo kad vidim da mali se razvija u pravom smjeru. Ono, u smislu... Da, ništa mu nije nametnuto, vjerojatno. Nije mu nametnuto. Ono, mali hoće ono, vatrogasno kolo i čekić i ono što buši. Bogu hvala. I bila jedna puška tamo isto. Grabio je pušku i tako. Ja djeca od malena zapravo... Je. Onda uzmem nečakinju malu, a maliju, Maru, to su od mog brata, i ona uzima lutku. Mislim, Bogu hvala. I Bog je stvorio i nije ni jedno ni drugo bolje od drugo, nego je komplementarno, reciprično i to je lijepo. I zapravo đavao mrzi Božje stvorenje, a đavao mrzi tu komplementarnost. Zato narušava to. On želi narušiti. Zato postoji u naše društvo danas jedan kult jednakost. Ali mi smo drugačiji i mozgovi su nam spojeni drugačiji, 100%. Zanimljivo, čitao sam jedno promišljanje, jedna stručnjakinja o teologiji tijela, bio sam na predavanju, rekla je, u biblijskom opisu kaže, Adam je bio sam i samo je gledao stvari. A prvo što je Eva vidjela je čovjeka. I zato žensko će uvijek iti malo to srce malo za ljudsku osobu više, za tu empatiju, za te osjećaje. Dok mi muškarci smo više, mi želimo popraviti stvari. Ali to je lijepo, mislim, to je ta recipričnost. Pa njezino promišljanje je bilo zanimljivo kad sam slušao njeno predavanje u smislu Adam je prvo bio usredočen na stvari, jer Eva još nije postala. Dok Eva, prvo što je ona vidjela je čovjeka. I ona je više usredočena na čovjeka. I to je isto zanimljivo jedno promišljanje. Onak, da, jedna dubina je u tom. Dakle, različiti smo. I Bogu, ja to vidim kao bogatstvo. Meni je najgore kad mi dođe jedan bračni par nakon par godina braka, kao neka kriza, žele se razvesti, ja pitam šta je bilo i kaže ona meni ili on, kaže, tako smo različiti. Ja kažem, ma nemoj. Rekao, pa to vas je privuklo, ta vaša različitost. Ili kad pričaš s nekom djevojkom i pitaš je nakon par godina braka, pitaš je da opiše idealnog muškarca i ona krene opisiva svoju najbolju prijateljicu. Mislim, različiti smo, čovječe, nemaš ti. Da. I tragedija je kad kad ne znamo za tu različitost. I ne cijenimo. I možda žene moraju shvatiti kad tvoj muž šuti, možda ne postoji problem, on šuti. On ima problem u izražavanju osjećaja. A žena kad krene spajati ovu teoriju, onu drugu, da je njezin mozak isto spojen tako da i taj muškarac mora shvatiti da je ona tako. Dakle, gledati tu različitost kao jedno bogatstvo i kao prilika, a ne kao problem. Tako. Imamo li još jedan poziv? Hvaljen Isusi Marija. Ovdje Tomislav. Tomislave, dobrodošli u emisiju. Izvolite. Da, pa htio bi nešto pitati mišljenje Don Damira. Pitajte. Što se tiče toga, mislim... U današnje vrijeme kako se vodi ljubav, jel, na koje sve načine i tako dalje. Znamo, svjesni smo toga, nećemo se skrivati. Ali sad način oblačenja današnjih žena i to sve, znači izaziva neke stvari kod muškaraca, to je problem s jedne strane. A s druge strane, kad su znači bračni parovi, jel, imaju djecu, dobe jedno, dvoje, troje, neki četvoro, svimo tamo, ali opet dolazi do toga kad se sam čin koji je Bog darivao muškom i ženskom, jel, pod okriljem naše crkve.
počinje se nekad Božja volja. Znači, radi se odnos, se ima odnos, jel? I prijatelj, onda sa... teško vas pratim. Aj, postavi pitanje. Uz dužno poštovanje. Teško vas pratim. Da, samo uz dužno poštovanje. E. Pa sam čin... Ja sam već zaboravio šta ste rekli na početku. Oba dvije teme smo nekako i dotakli, pa evo, samo ako možete biti konkretni. Da, sam čin ovoga odnosa poslije, znači kad bračni parovi imaju djecu i onda rade, imaju odnose i tako dalje, i onda se tu spominje pazi ili imaš zaštitu ili piješ tablete i tako dalje. I onda ideš na ispovjed, jel, u crkvu i to ispada kao da je to instant kućica gdje ćeš ti dolaziti svaki vikend i ispovjedati jedno te isto. Razumijem, brate. Meni je osobno neugodno doći svaki put tak i primati onda Isusa na jezik. Okay. Hvala lijepa. Hvala vam, Tomislave, na pitanje. Okay. Doviđenja. Tomislave, hvala. Prvo pitanje smo već donekle odgovorili, je, zapravo učednosti, ja, to smo prošli. To. Tomislav može gledati na Facebook stranici. Je, ovo drugo, evo prvo, drago mi je što je čovjeku neugodno zbog grijeha. To je, mislim, moramo biti neugodno, mora, iz meni, ja se ispovjedam svaki tjedan, meni uvijek neugodno mog grijeha, uvijek. To je dobro, to znači da čovjek ima dobro srce i ispravnu savjest. Može izgledat kao, ono, idemo na, ok, idem, sa preodopštenim izvanom sa griješiti, pa idem se ispovjeda. Ok, nije ni to dobro. Mi trebamo imati čvrstu odluku, neću više griješiti. Naravno, kad čovjek padne, onda imamo ispovjed. Međutim, dotični slušatelj, odnosno gledatelj, je izneo jednu situaciju, ali nije sve rekao. Ispada da se samo dva puta, ono, imam zaštitu, imam... Postoji jedan treći put. Postoji jedan ispravan put, a to je živit ovaj nauk u istini, otvorenost prema životu, što ljudi zaboravljaju da postoji abstinencija. Mislim, teško je to. Teško je, čovječ. Da, to ne zumari uopće u obzir. Ono, stavi raspelo, ono, i si stavio ruku na raspelo kad si se vjenčao, čovječe. Pa i meni je teško, svašta mi je teško, ali... Tako da, nije jedini put, ono, sagriješiti ispovjed. Ono, Isus je rekao, čuli ste da je rečeno, ne griješi bludno. A ja vam kažem, tko pogleda sa požudom, već je ugriješi. Dakle, Isus stvarno diže ljestvicu. Ne Don Damir, nego Isus. Dakle, pozvani smo na savršenstvo. Aha, ja isto. Nije lako. U svom celibatu. Pozvan sam sa... Borim se, trudim se. Kao, svakodnevna borba. I pozivam svakoga da se bori, brate mili. Ono, meni je drago što crkva ima hrabrost pozvat na savršenstvo. Ja u nama kad bi crkva rekla, ma dobro. Dobar si ti. Ne možeš ti to, pa živi po svom vlastitom. Meni je drago, ja sam ponosan što moja crkva me poziva na savršenstvo, čovječe. Ono što ona vjeruje i misli da ja to mogu. E, a pomoću sakramentalnog života i milost Duha Svetoga, ona, a sveci su dokaz toga, može se. Dakle, ne potpuno, ali savršenstvo tek dolazi u nebo. Ali borimo se. Isus kaže, blagogladima žedima pravednosti istine, koji gladuju i žeđaju za tome. Ja bih pozivao Tomislav koji još gleda, mislim da još gleda, gladuj i žeđaj za pravednost istinu. I takvi ulaze u kraljestvo. Hvala na toj poruci i zadnji poziv vrlo kratko ćemo primiti. Hvala Isus i Marija. Uvijek Isuse Marija. Slušamo vas, izvolite. Evo ja pozdravljam iz Osijeka svog roda Damira. Koja je to rodica? Rode moj, svojih sam ti čačom se družila. Ja sam ružica iz Kanade, sestra. Aha, ova... Da, iz Služnja, jel da? Da, Služnja, da. Evo, srce mi kuca, vi kakvi srce. Toliko te volim, ali nikako... Evo, razveselili smo vas. Vi ste sestra od ružice? Da. U Londonu ono? Ne, ja sam u Osijeku. Na, ali ona je u Londonu. Ona je u Kanadi. O, Bože, dragi, pa kako ne, mi smo rod. Pa, Bože, dragi, moja baka džira iz svoje kuće, sinko moj. Bože, moja pokojna baba draga, jel? Iva, ona je Iva. Aha, ja. Evo, sam ti drugovala... srce mi lupa. Evo, ime niti, gledam te i slušam te. Pa kako se nismo još upoznali mi? Pa nisu dolazi, jer si Osijek, čula sam, ali ja ti imam Danijelu, ona je nastradala u prometnoj nesreći. Ja. I ja sam oprosila na sudu nakon 10 mjeseci kome
I ona je sad 35 godina otkad invalid. Mm-hmm. I sama živim, samohrana sam majka, sam od države nepravdu doživljavan, ali Bog i blagoslovio što vliko patim. Ma nema pravde ovdje na zemlji, samo u nebo ima. Nema sunce moje. Čuj, rodice, drugo, dođi u Zagreb pa me posjeti, ja u Osijeka dođem. Dođi ti, mate mi je od sestre Katice, sin, on je sad završio u Zagrebu, on je za svećenika. Ajde, bravo, bravo. Vi imate o čemu razgovarati. Tako mi imate. Hercegovci, znaš šta, mi odmah spajamo. Znam da vam je ograničeno vrijeme, ljubim te puno i tebe i u studiju i gledamo misu svaku večer na Laudato televiziji. Ajde, Bog, rodice, vidimo se. Hvala vam što ste s nama. Ajde, srce moje, s Bogom. Evo, doviđenja. Evo, Don Damire, ugodno iznenađenje za kraj. Susretnem rodicu. Preko televizije, eto, super. Eto vidite. I gdje ćemo bolje završiti nego obiteljsku televiziju, nekako zapečatiti obiteljskim susjetom. Don Damire, hvala vam što ste bili s nama. Hvala, evo ga. I vama hvala, dragi naši gledatelji, što ste proveli ovo vrijeme s nama. Ovo je bila posljednja emisija u ovoj sezoni. Pater Vatroslav za vas je u onoj idućoj sezoni pripremio mnoštvo materijala, iskustava, životnih sadržaja i vjerujemo da ćete i tada biti s nama. Naravno, preko programa Laudato televizije saznaćete sve o početku nove sezone. Ja idem na porodiljni dopust, pa evo vidjet ćemo kako će to izgledati kada krene nova sezona. Do tada vas puno pozdravljam i želim da živite radost ljubavi u braku. Doviđenja.